To su subluksacije kralješaka. Pod izvori kičmene moždine shvaćaju se kao situacije u kojima se događa nekoliko različitih simptoma ili zdravstvenih problema kao posljedica neusklađenosti u jednom ili više dijelova kralježnice. Diagnoza vitebralne subluksacije obično izdaje kiropraktičar. Postoji razlika između subluksacija kralježnice i dijagnoze subluksacije kralježnice koju mogu izdati drugi tipovi zdravstvenih djelatnika. Općenito podrazumijeva se da su subluksacije kralježnice stanja u kojima su relativno mala, ali značajna odstupanja prisutna u kralježnici. Iako se subluksacija može činiti pomalo manjom prisutnost neusklađenosti stvara brojne zdravstvene probleme u cijelom tijelu koji se ne pojavljuju na površini izravno povezani. Zagovornici kiropraktičkih tretmana imaju tendenciju da vjeruju da kada skeletna struktura leđa nije pravilno poravnana, to može dovesti do problema s mišićnim skupinama, živčanom funkcijom i učinkovitošću različitih tjelesnih organa. Kiropraktičari se oslanjaju na dvostruku methodu određivanja prisutnosti vertebralnih subluksacija. Jedna komponenta methode je uzimanje i pregledavanje rentgenskih snimaka kralježnice. Uz X zrake, kiropraktičar će također obaviti fizički pregled. Ideja je identificirati bilo koja područja kralježnice koja nisu u ravnoteži i mogu osjetiti bol kada se fizički dodirnu raspon pokreta koji je moguće postići pacijentu će također doći u igru. Po dolasku na dijagnozu vertebralne subluksacije, kiropraktor će normalno primijeniti niz tehnika, prilagođavanja kako bi se vratila, ispravno poravnanje kralježnice. U mnogim slučajevima to će zahtijevati nekoliko sesija kako bi se ostvarila maksimalna korist. Budući da se vertebralne subluksacije smatraju da se događaju postupno tijekom određenog vremenskog perioda, povratak pravilnog poravnanja i ravnoteže također može potrajati. Kako napreduju tretmani, očekuje se da će simptomi također početi opadati. Trenutno sve discipline zdravstvene skrbi ne prihvaćaju subluksacije kralješnice što je valjan uzrok za različite simptome. To naravno, podrazumijeva da upotreba kiropraktičkih mjera za ispravljanje problema može biti neučinkovita. Međutim, pacijenti koji su imali koristi od spinalnih prilagodbi od kiropraktičkih tretmana bilježe prednosti koje se kreću od uklanjanja umora mišića i peckanja do smanjanja kongestije nosa.